Simon Sluga biti će dio momčadi koja kreće u borbu za europsko prvenstvo. Tako je odlučio Zlatko Dalić, svrstavši ga na popis vratara uoči kvalifikacijske utakmice sa Azerbajdžanom. Osjećaj je stvarno izvanredan, velika je čast sigurno biti u toku skupine i igrati za reprezentaciju svoje zemlje. To uvijek svi kažu, ali to stvarno je tako. Tako da sreća ogromna, čast i nadam se da će proći sve u redu. Iako ga je poziv iznenadio, Sluga je spreman, budući da je kao član reprezentacije u listopadu već imao priliku upoznati igrače i stručni stožer. Već jedan put sam bio pozvan i upoznao ove dečke koje nisam znao, ima dosta mlađih i nekih moje generacije ili približno što ih znam od ranije ili ih mlađe reprezentacije ili tako iz HNL-a, iz nekih klubova, tako da sigurno će mi biti puno lakše nego prvi put, ću biti možda i opušteni malo i tako. Jedan od vratara u reprezentaciji je i Dominik Livaković, vratar Dinama, s kojim će se Sluga susresti već ove nedelje u derbiju 24. kola. Situacija u Rijeci nije sjajna, ali Simon je optimističan. Iskreno samo sam da će što više nas biti zdravo i da će što više nas konkurirati za utakmicu. Idemo gore igrati naš nogomet, pokušati uzeti bodove. Nakon toga nam isto dolazi Osijek ovdje gdje je direktno možda neka borba za drugo mjesto. I tako onda reprezentacija, tako da ali idemo korak po korak. Reprezentacija se okuplja u Zagrebu 18. ožujka, dok je euro utakmica s Azerbajdžanom na rasporedu 3 dana kasnije.